za rezultate. Hvala vam lijepo, dobar dan još jedan put svima, drage kolegice i kolege. Drago mi je evo da smo danas se povodom ovog Međunarodnog dana obitelji našli ovako zanimljivom temom. I ja ću vam danas u kratkim crtama, u najosnovnijim crtama predstaviti rezultate našeg zajedničkog istraživanja, odnosno istraživanja koje je na poticaj gospođe Petir provela naša agencija. Ono što je bitno reći o ovom istraživanju u samome uvodu, nekoliko vrlo kratkih informacija o načinu provođenja, odnosno ovim metodološkim naznakama o istraživanju. Istraživanje je provedeno u ožujku ove godine, sredinom ožujka, znači prije otprilike 2 mjeseca, i što se tiče istraživanja, ono je bilo usmjereno na utvrđivanje ovih nekoliko glavnih ciljeva. Prvo, htjeli smo vidjeti kakav je odnos prema slobodnoj nedjelji među hrvatskim punoljetnim građanima, znači među ispitanicima koje smo zahvatili u našem reprezentativnom uzorku. Drugo, što smo htjeli ustanoviti je na koji način i kako se odnose u slobodnoj nedjelji, odnosno u nedjelji vezano za kupovinu, da li kupuju ili ne kupuju. Te zadnji cilj i želja što nam je bilo u istraživanju vidjeti, ako kupuju nedjeljom, što je to, koji su to proizvodi koje se kupuje i da li i na koji način to funkcionira. Što se tiče samoga istraživanja, odnosno rezultata ovih istraživanja, ono je provedeno naravno na reprezentativnom uzorku, što znači na pažljivo odabranim sugovornicima, pri čemu smo poštivali neke važna pravila. Prvo, da smo morali zadovoljiti regionalnu distribuciju. Kad kažem regionalnu, mi smo u Hrvatsku podijelili u 6 istraživačkih regija. Svaka regija pripada u uzor koji pripada onoliko ispitanika koliko toj regiji koliko ta regija sudjeluje u ukupnom broju punoljetnog stanovništva. Dalje, vezano za spolnu distribuciju, veličina naselja, znači sve su to kriteriji na temelju kojih smo pazili da uzorak bude pravi odraz slike, demografske i socijalne slike naše zemlje. Što se tiče prezentacije ovih rezultata, izdvojio sam u osnovi 3 glavna područja. Prvo područje je odnos prema slobodnoj nedjelji, nakon toga ćemo malo govoriti o tome na koji način i kako se ponašaju naši sugrađanke i sugrađani tom slobodnom nedjeljom, odnosno nedjeljom vezano za trgovinu, odnosno kupovinu, i na koji način i kako i što kupuju tom nedjeljom ako kupuju. Pa bih ja molio najprije na prvi slajd. Što se tiče ovog prvog pitanja ili najvažnijeg pitanja, kakav je odnos naših sugrađanki i sugrađana prema slobodnoj nedjelji, možemo vidjeti na ovome prvome slajdu da je ogromna većina, 4/5 naših sugrađanki i sugrađana, punoljetnih sugrađanki i sugrađana u osnovi za slobodnu nedjelju, odnosno za mogućnost ili nemogućnost rada naših trgovina tijekom nedjelje, a vidjet ćemo sada kroz distribuciju kako to izgleda u pojedinim sociodemografskim skupinama. Najprije što smo htjeli vidjeti kakav je odnos prema slobodnoj nedjelji među muškarcima i ženama, odnosno s obzirom na spolnu distribuciju. Ovdje je zanimljiv pokazatelj da je nešto češći udio zagovornika slobodne nedjelje među ženama. Dalje, što bi bilo važno kad govorimo o ovom kriteriju spolne distribucije i odnos prema slobodnoj nedjelji, da skrenem pozornost oko strukture zaposlenih u trgovini, da u našoj ukupnoj strukturi zaposlenih 56% zaposlenih u trgovini su u osnovi žene. Jel? I taj element je vrlo bitan kad razmišljamo o tome zbog čega je veća koncentracija žena u odnosu prema slobodnoj nedjelji nego što je to kod muškaraca. Jedan dio definitivno odgovora može se pronaći u ovome. Što se tiče ukupne strukture zaposlenih, ako gledamo u ukupnoj strukturi hrvatskih zaposlenih, vidimo da je udio zaposlenih žena znatno niži od ovog udjela u trgovini. Vidimo da je to svega 40, malo manje od 48% je zaposlenih žena, da vidimo da je ta podpredstavljenost zaposlenosti žena u ukupnoj zaposlenosti, nadpredstavljenost u trgovini, a onda vidimo posljedično dalje da je među ženama definitivno značajno veća koncentracija zagovornika slobodne nedjelje. Što se tiče dobne distribucije,
Ovdje je također vrlo zanimljivo za istaknuti da imamo različitu distribuciju ili koncentraciju odgovora ili zagovornika slobodne nedjelje s obzirom na dob. Vidimo da je veća koncentracija zagovornika u starijim dobnim skupinama, posebice ovim najstarijima, i nešto manja koncentracija u mlađim dobnim skupinama. Znači da ova socijalizacija teme procesno traje s obzirom na dob i da ta koncentracija je značajnija u starijim dobnim skupinama. Vezano za obrazovanje naših sugovornika, znači našega uzorka, ustanovili smo također neke značajne zakonitosti, da je s obzirom na razinu obrazovanja evidentno da je veća koncentracija zagovornika među srednje obrazovanim i slabije obrazovanim našim sugrađankama i sugrađanima u odnosu na više obrazovanje, gdje smo zabilježili, znači, među najvišim obrazovanjem i nešto veću koncentraciju zagovornika zadržavanja rada nedjeljom. Dalje područje sociodemografskog elementa što smo htjeli ustanoviti je odnos prema slobodnoj nedjelji s obzirom na regije. Ovdje smo mogli ustanoviti ili vidimo da u osnovi imamo dvije skupine regija koje su sa nešto izrazitijim koncentracijama što zagovornika, što onih nešto malo više nego ostale regije koji su protivnici slobodne nedjelje. S jedne strane vidimo da je Dalmacija i Slavonija sa značajnijom koncentracijom zagovornika slobodne nedjelje, a s druge strane bilježimo dvije regije koje imaju, vidimo, 19 i 23%, što je još uvijek značajna manjina u odnosu na ovu većinu zagovornika. U dvije regije, to je ova sjeverno-jadranska regija, mislim na istu Hrvatsko primorje, i na Zagrebačku regiju, znači to su dvije regije u kojima je nešto veća koncentracija onih koji nisu bili za slobodnu nedjelju. Što se tiče veličine kućanstva, isto smo ustanovili određene zakonitosti, znači sa povećanjem broja članova obitelji u osnovi se povećava i koncentracija zagovornika slobodne nedjelje. Znači, manje obitelji su nešto rijeđe bili zagovornici. Vidimo da jednočlane i dvočlane obitelji su, odnosno domaćinstva, odnosno kućanstva, su sa manjom koncentracijom. Pritom, kad kažem manjom, uvjetno govorim, jer 72% nije mala koncentracija, ali je nešto manja ako govorimo u odnosu na 86% kao što imamo u ove dvije skupine sa tri i više članova obitelji. I također jedan od zanimljivih pokazatelja je odnos prema slobodnoj nedjelji s obzirom na veličinu naselja. Ovdje također vidimo određene zakonitosti, znači da u naseljima koja imaju manji broj stanovnika, da je zabilježena veća koncentracija zagovornika slobodne nedjelje u odnosu na gradove, odnosno sredine sa većim brojem stanovnika. I ovdje najveću koncentraciju zagovornika rada nedjeljom vidimo upravo u najvećem gradu, odnosno u Zagrebu, gdje je ta koncentracija iznosi 34%, iako opet skrećem pozornost da je i u Zagrebu, odnosno u ovoj zadnjoj koloni što vidimo, i dalje udio zagovornika slobodne nedjelje značajno veći od udjela onih koji ne zagovaraju slobodnu nedjelju. Što se tiče visine prihoda, tu isto tako možemo istaknuti neke zakonitosti, a ona u osnovi proistječe iz tendencije visine primanja. Povećanjem primanja smanjuje se koncentracija onih koji su za slobodnu nedjelju. Ili da okrenem tvrdnju, znači manjim primanjima, u skupinama sa manjim primanjima bilježimo veću koncentraciju zagovornika slobodne nedjelje. Tu vidimo, znači, da je naši sugovornici koji imaju primanja do 6000 kuna, da je tu koncentracija zagovornika iznad 80%. Najmanju koncentraciju zagovornika imamo među našim sugovornicima, odnosno ispitanicima koji imaju osobna primanja veća od 10.000 kuna. Htjeli smo vidjeti
među onima koji se zalažu za slobodnu nedjelju, odnosno među našim sugovornicima, građankama i građanima koji su za slobodnu nedjelju, htjeli vidjeti na koji način opravdavaju taj svoj izbor. I u osnovi vidimo da se ističu ili koncentracija odgovora u ova dva prva odgovora. Vidimo da je to dan za obitelj i da je to u osnovi najčešći odgovor među zagovornicima slobodne nedjelje, znači skoro jedna trećina naših punoljetnih građanki i građana koji su sudjelovali u ovom istraživanju su u osnovi odgovorili da je nedjelja dan za obitelj, a vrlo blizu je odmah i odgovor potreban je jedan dan u tjednu, a to je definitivno najbolja nedjelja kao dan i zato je odabrana ta. I koncentracija ovih dva odgovora u osnovi čini više od pola ukupnih odgovora, odnosno 3/5 ukupnih odgovora u osnovi se pronalazi u ova dva razloga. Što se tiče razloga kojim su opravdavali svoje protivljenje slobodnoj nedjelji, ovdje vidimo da je distribucija odgovora nešto malo šarenija u odnosu na distribuciju odgovora koje smo mogli pratiti na prethodnom slajdu među zagovornicima. Ovdje vidimo da je najčešći odgovor ili opravdanje takvog izbora je u stvari zagovaranje rada i adekvatne naknade za rad nedjeljom. Daljnji odgovor i tema je u stvari proizlazi iz turističkog karaktera naše ekonomije, odnosno značajnog udjela turizma i dijela zemlje koji sudjeluje. Pritom moram napomenuti da je u Dalmaciji, koja je turistički vrlo zanimljiva zemlja, podsjećam da je vrlo visoka koncentracija zagovornika, znači tu pronalazimo određene diskrepancije između zagovaranja među slobodne nedjelje i protivnika slobodne nedjelje s obzirom na ovaj element ili odnosno odgovor turistička zemlja. Treba raditi, a ne braniti rad, znači to ovaj jedan liberalni pristup odnosa prema radu ili slobode rada, to je vidimo treći odgovor sa nešto nižom koncentracijom. Jedino je nedjelja dan kad mogu obaviti kupnju, jedna od posljedica znači ovih navika rada, posebice ovu koncentraciju ovog odgovora najviše bilježimo u osnovi u gradovima iznad 100.000 stanovnika, što je pokazatelj znači velikog rada upravo u tim urbanim sredinama. Drugo područje koje smo htjeli ustanoviti i vidjeti kako izgleda je u osnovi odnos naših ispitanika, bez obzira na njihov stav prema slobodnoj nedjelji, da li oni osobno kupuju nedjeljom. I ovdje vidimo da sada u odnosu na onih 82% gdje smo izmjerili da su za slobodnu nedjelju, da je udio onih koji kupuju nedjeljom značajno veći od onih koji su bili za rad nedjeljom. Znači da ovdje navika kupovine nedjeljom postoji bez obzira na njihov stav, odnosno stajalište o slobodnoj nedjelji. Vidimo da je 68%, odnosno 2/3 naših sugrađanki i sugrađana punoljetnih koji sudjeluju u ovom našem istraživanju, u osnovi kupuju nedjeljom. Pri tome skrećem pozornost da je najmanji udio tih koji kupuju nedjeljom upravo oni koji kupuju svake nedjelje. Vidimo da je to među njima svega 18%, jednomjesečno 21%, da, ali rijetko tu vidimo da je ta najčešća koncentracija i donekle je opravdanje za jedan dio onih naših sugovornika koji imaju pozitivan stav prema slobodnoj nedjelji, ali ipak u ponašanju se ponašaju nešto malo drugačije s obzirom na okolnosti i zakonsko uređenje. Što se tiče kupovine tom nedjeljom, htjeli smo vidjeti koji je razlog zašto ljudi kupuju nedjeljom. Vidimo što se skriva iza te kupovine. U osnovi najčešći razlog je zaborav, odnosno nije nešto kupilo se tijekom tjedna i onda se baš sjeti da mu za nedjeljni ručak nešto fali i onda se ide u kupovinu, tu brzu kupovinu nedjeljom prije podnevu. Svježi kruh, svježe mlijeko je drugi razlog koji je zabilježen, hitan slučaj kuhanje, neki važan nedostaje sastojak, navika, komocija, nema vremena u tjednu, dolazak, nenajavljeni dolazak prijatelja i rodbine ili najava dolaska u zadnji trenutak, znači to su neki od razloga koji su navedeni kao razlozi kupovine nedjeljom.
Htjeli smo vidjeti što se kupuje nedjeljom i vidimo da je, kako sam malo prije spomenuo u uvodu, 3/4 kupovine u osnovi je usmjerena na kupovine iz područja prehrane. Znači 3/4 je u osnovi naših kupovina nedjeljom usmjerena na prehranu. Neprehrana je 8%, a 17% je neprehrana, odnosno prehrana i neprehrana kombinirana. Što se tiče učestalosti, malo prije sam to već spomenuo, svake nedjelje je 17,6% i u osnovi to su oni zagriženi kupci nedjeljom i najokorijeli zagovornici rada nedjeljom su u osnovi upravo agregirani iz ove skupine. Zanimljiv slajd kojeg sam htio pokazati kako izgleda križanje stava prema slobodnoj nedjelji i navike kupovine nedjeljom. I što možemo ustanoviti? Oni koji su u svom stavu za slobodnu nedjelju, vidimo da je njih, bez obzira što za slobodnu nedjelju, još uvijek imaju naviku kupovine od 63%. Znači da zakonsko uređenje dovodi do, bez obzira na stav, na komociju u ponašanju i kupovinu nedjeljom. Oni koji se protive slobodnoj nedjelji, udio ili učestalost kupovine značajno je veća. Znači, njihov stav je da treba raditi nedjeljom i oni u osnovi u značajnoj većini su i u kupci tom spomenutom nedjeljom. Oni koji neodlučni su vezano na odnos prema slobodnoj nedjelji, vidimo da isto imamo nešto veću koncentraciju oni koji kupuju nedjeljom i što u osnovi proizlazi iz naših zakonskih rješenja. I za kraj, što mogu ponoviti, odnosno zaključiti, da je ogromna većina naših sugrađanki i sugrađana, punoljetni koji su bili uzor u našem istraživanju, u osnovi za slobodnu nedjelju. Vidimo u sociodemografskim distribucijama da je koncentracija značajna u svim našim sociodemografskim podjelama i među muškarcima i ženama, nešto češće među ženama. U dobnoj distribuciju također da imamo značajnu koncentraciju u svim dobnim skupinama, nešto više među starijima. S obzirom na veličinu naselja, u svim naseljima svih veličina, nešto češće u naseljima sa manjim brojem stanovnika. U domaćinstvima, s obzirom na broj članova domaćinstva, imamo isto tako distribuciju, nešto češće sa obiteljima, odnosno domaćinstvima sa 3 više članova. Vezano za primanja, isto tako vidjeli smo da je zabilježena koncentracija u svim skupinama, ali nešto češća u skupinama do 6.000 kuna primanja. Evo, to je za ovaj kratki uvod. Ja se nadam da sam bio dovoljno koncizan i jasan, pa ako bude još nekih pitanja, otvoren sam za sva vaša pitanja. Hvala lijepo, Martina. Srdačan pozdrav svima. Zahvaljujem gospođi Mini Petri na mogućnosti da danas ovdje u Hrvatskoj kući predstavimo rezultate istraživanja kojeg sam provela u suradnji sa agencijom Promocija Plus, na čemu zahvaljujem gospodinu Aganu Begiću i njegovim suradnicima. Također mi je drago da su danas ovdje i gospođa Zlatica Štulić iz Sindikata trgovine i fra Bože Vuleta koji predstavlja Savez za slobodnu nedjelju, sa kojima već godinama odlično surađujem i zajednički pokušavamo u dijalogu sa različitim partnerima naći rješenje za ovaj problem. Kako je danas Međunarodni dan obitelji, htjela bih samo podsjetiti da je obitelj prva škola međuljudskih odnosa, mjesto gdje nas uče i hrvatskom jeziku, gdje nas uče onim osnovnim stvarima koje su potrebne za život i mjesto gdje nas uče kakvi ljudi trebamo biti. Kakve su naše obitelji, takva će biti i Hrvatska, takva će biti i Europa. Hrvatske obitelji nalaze se pred mnogobrojnim izazovima. Prije svega oni članovi koji bi tek trebali stupiti na tržište rada suočeni su sa problemom da ih se ne promatra u njihovom punom ljudskom dostojanstvu, pa počesto onda nemaju ni onu prvu priliku dobiti poziv za razgovor na posao. Nepošteni uvjeti u društvu, korupcija i klijentelizam utjecali su na to da u posljednjih 5 godina 345 tisuća radno sposobnih stanovnika Republike Hrvatske Hrvatsku nažalost napusti, od toga 60 tisuća visoko obrazovanih. Također oni koji već jesu na tržištu rada susreću se sa mnogobrojnim problemima, od toga da nemaju dostojanstveno radno vrijeme, da nemaju slobodan dan u tjednu koji je u evropskoj kršćanskoj tradiciji, pa sukladno tome u Hrvatskoj uvijek bio nedjelja, do nekih drugih
izazova koji u stvari ih onemogućavaju da u punini osjete to dostojanstvo radnog odnosa. Ja sam kao zastupnica u Hrvatskom saboru u dva navrata zajedno sa i sindikatima i Franjevačkim institutom za kulturu mira i Hrvatskim Caritasom i mnogim drugim zainteresiranim stranama potaknula izmjene Zakona o trgovini. Dva puta je Zakon o trgovini promijenjen u korist radnica i radnika. Uvedena je slobodna nedjelja, no nažalost oba puta zbog prigovora trgovačkih lanaca taj zakon je stavljen van snage. Kad sam postala zastupnica u Europskom parlamentu, zaključila sam da je važno prije bilo kakve izmjene zakona pokušati postići konsenzus različitih zainteresiranih strana i sindikata i poslodavaca, ali naravno i samih radnika koji su najviše dotaknuti sa ovom temom. I drago mi je da je u međuvremenu formirani Savez za slobodnu nedjelju koji također intenzivno radi u smislu poboljšanja položaja radnika i adresiranja ovog problema. Mi smo u ovih proteklih godina doista i na evropskoj razini zajednički radili na tom pitanju i kroz Evropski savez za slobodnu nedjelju i kroz radnu grupu u kojoj sam članica za uspostavu ravnoteže između poslovnog i privatnog života. Rezultat imamo jer je donesena direktiva o uspostavi ravnoteže između poslovnog i privatnog života, no kao što znate direktiva o radnom vremenu još uvijek nije donesena i ona je zapela negdje u razgovorima poslodavaca i sindikata. Kako je ovo pitanje u nadležnosti država članica, mi želimo u stvari potaknuti našu hrvatsku vladu i Hrvatski sabor da donesu zakonodavstvo koje će osigurati slobodnu nedjelju. Da je to i volja građana, a ne samo zaposlenih u trgovini, evo potvrđuje i ovo istraživanje, gdje u stvari 82% ispitanika u cijeloj Republici Hrvatskoj želi podržati uvođenje slobodne nedjelje. Najviši postotak je u Dalmaciji i Slavoniji. Vidimo da su tu žene malo više solidarne nego muškarci. Ono što je meni bilo zanimljivo čuti kad ste prezentirali istraživanje je činjenica da oni ljudi koji su slabijeg imovinskog stanja pokazuju veće razumijevanje za potrebu uvođenja slobodne nedjelje, znači da iskazuju veću solidarnost nego oni koji možda imaju više novca. Pa je onda ovo i tema gdje trebamo promišljati o tome koliko smo kao društvo solidarni i da li primjećujemo one koji su slabiji od nas i njihove nevolje. A da zaposleni u trgovinama imaju puno problema govori i činjenica da većina njih su žene koje su svoj radni staž počele već sa 18 godina, koje nerijetko rade po 3-4 tjedna bez prekida i bez jednog slobodnog dana, gdje istraživanja koja sam ja imala prilike vidjeti na evropskoj razini upućuju na činjenicu da nakon neke 45. godine tu se javljaju razna poboljenja koja su uvjetovana tim dugotrajnim radom koji nikad u stvari ne prestaje, a znamo da se svako od nas mora barem jednom tjedno malo i odmoriti i to utječe na zdravlje tako da izaziva mišićno-koštane bolesti, bolesti krvožilnog sustava i jasno je da ako se u takvom kontinuitetu stalno radi bez prekida, da će onda takav radnik poboljevati, a onda dugoročno neće biti od koristi niti svom poslodavcu, niti svojoj obitelji. Drugo što je važno, zašto mi govorimo o slobodnoj nedjelji, ne samo zato što je to u evropskoj kršćanskoj tradiciji uzus i to su regulirale druge države članice na primjeren način, već i zbog toga što je većina drugih članova obitelji u nedjelju kod kuće. To znači da onaj radnik ili radnica koji radi neprestano, ako možda i dobije neki slobodni dan u tjednu, svoje druge članove obitelji neće uspjeti srest jer su oni nedjeljom kod kuće. Neće uspjeti srest niti svoje prijatelje koji su također nedjeljom slobodni. U tom smislu želimo kroz ovo istraživanje i kroz aktivnosti koje provodimo još jednom podcrtati da je jako važno da se za sve zaposlene za koje je to moguće, tu naravno uvijek izuzimamo hitne službe koje moraju biti uvijek na raspolaganju jer o njihovom djelovanju ovise životi, ali za sve druge pokuša iznaći rješenje i osigurati zakonodavstvo koje bi osiguralo jedan slobodan dan u tjednu koji je po našem mišljenju potrebno definirati da to bude nedjelja i da se osigura dostojanstveno radno vrijeme za sve zaposlene. Nadam se da će biti sluha i da ćemo evo, u tom projektu uspjeti.
Evo, dobar dan ili pozdrav svima. Zahvaljujem zastupnici Petir koja nas je pozvala i mene i gospođu Štulić koji smo jedni od članica Hrvatskog saveza za nedjelju da se pridružimo ovom predstavljanju istraživanja. I ja sam zamoljen da evo kažem nešto u ime Hrvatskog saveza za nedjelju. Mi kad smo počeli ove aktivnosti i prije samog osnivanja, formalnog osnivanja Saveza za nedjelju, evo kako je i zastupnica Petir posvjedočila, zapravo možemo reći da smo radili u neformalnom savezu jer je puno institucija bilo uključeno u taj rad. A kako je vrijeme odmicalo, vidjeli smo da je potrebno intenzivirati taj rad i formalno se udružiti, pa smo s tog razloga osnovali i savez. Jer stanje, osim ovih pokazatelja koje vidimo u ovom i drugim istraživanjima, je jednostavno neprihvatljivo da za nastavak ovakve prakse. Moramo reći da prema zakonu koji vrijedi od listopada 2011. zakonu o trgovini, Hrvatska pripada zemljama koje nemaju ograničenje rada nedjeljom. Trgovine mogu raditi nedjeljom i blagdanima od 0 do 24 sata. Dakle, 168 sati tjedno, dok usporedbe radi u Austriji, primjerice, to iznosi 72 sata tjedno. Onda potplaćenost radnika u trgovini ide do te mjere da je 82% zaposlenih u trgovini na malo primalo ispod prosječnu plaću, a općenito zaposlenih u trgovini 74% primalo je ispod prosječnu plaću. Neplaćeni prekovremeni sati su veliki, od 3 do 18 sati, što znači 12 do 72 sata mjesečno. To je jednostavno neshvatljivo i neprihvatljivo. Radno vrijeme koje je eto neograničeno, ali ipak se ne radi uvijek do 24 sata, nego se radi, mnogi trgovci rade do 22 sata, ali de facto taj rad traje i sat vremena više, do 23 sata, dok se sve pospremi u trgovinama, tako da su tu radnici dodatno opterećeni. I rad nedjeljom, često i čuli ste o tome koliko je i do 20 uzastopnih nedjelja neprekidnog rada nedjeljom. Moramo ovo isto staviti u kontekst naše određenih društvenih fenomena, kao što je fenomen iseljavanja, koji je ovdje također bio spomenut, pa i vršnjačkog nasilja koje je dosta rasprostranjeno i porastu, i porast stope razvoda brakova, i naravno ono što je najalarmantnije je ovo demografsko crnilo. A sve to mislim da treba dovoditi u vezu i mi smo sa stanjem na tržištu rada, odnosno uvjetima rada, i to smo zapravo i pokazali na različitim konferencijama. Imali smo, u Savez je imao u zadnju godinu dana 3 međunarodne konferencije i tu smo različite aspekte ovog rada nedjeljom pokušali osvijetliti, između ostalog i gospodarski, i došli smo do spoznaje od doista naših renomiranih, a isto tako gostiju iz inozemstva, ekonomista, koji kažu da rad trgovina i drugih nenužnih djelatnosti neradnim danima ne utječe pozitivno na ekonomske aktivnosti, što potvrđuju i zemlje našega okruženja u kojima je nedjelja neradni dan, ali utječu negativno na kvalitetu života pojedinca, obitelji i cjelokupnog društvenog života, kulturnog, sportskog i tako dalje.
na trećoj konferenciji koju smo organizirali, kultura solidarnost, kultura radne, odnosno neradne nedjelje, sudjelovali su i, evo, i zastupnica Petir i naši gosti iz Europskog saveza za nedjelju iz Brisela i iz Austrijskog saveza za nedjelju i jednako tako iz Njemačkog saveza za nedjelju, ali bili su i predstavnici pojedinih trgovačkih lanaca po prvi put iz Peveca, iz Luni, NTL-a i tako dalje. Tako da to su recimo određeni pozitivni pokazatelji, njihova nazočnost, a vidjet ćemo, možda gospođa Štulić će i više reći o tome, da nedostatak radne snage tjera i poslodavce na drukčija promišljanja radnog vremena. Proveli smo isto tako kvantitativno istraživanje koje je za nas proveo Ipsos Public Affairs, stavovi i iskustva građana vezana uz rad nedjeljom 2017. godine. I rezultati, ukratko, neću vas opterećivati s tim, ukratko, više od 70% onih koji su podržavaju dokidanje postojeće prakse, a 61% građana na pitanje bili oni bili spremni raditi nedjeljom, 61% je isključilo tu mogućnost apsolutno, ne dolazi u obzir. A ostali bi to prihvatili uz povećanje plaće koje smo mi u anketnom istraživanju projicirali na 100%, znači 100%-tnu povišicu plaće. Zanimljivo je to spomenuti da u Austriji, na primjer, gdje je zajamčena povišica, 100%-tna povišica za rad nedjeljom, tek 5% građana se izjašnjava bilo bi spremno raditi nedjeljom, unatoč tome što im je zajamčena 100%-tna povišica. O kvantitativnom istraživanjima ili iskustvima možda će reći, sigurno će reći gospođa Štulić nešto više, a to je zapravo i najvažnije, jer mi se susrećemo izravno sa ljudima i to su drame osobne i drame obiteljske, upravo zbog ovog nepomirenosti, tog neravnoteže između radnoga i privatnoga vremena. Da ne govorimo o antropološkim zasadama koje potkrepljuju ovu inicijativu za slobodnu nedjelju, jer čovječanstvo je potvrdilo da je taj ritam potreban i nametnuo se taj ritam, tjedni ritam od 7 dana, i u judeokršćanskoj tradiciji to je jednostavno prisutno i već je rečeno, taj dan ne može biti zamijenjen ničim. Usto ni jednim drugim danom. Usto spomenimo isto tako da ispitivanja Eurofonda navode da radnici koji rade nedjeljom imaju 1,3 puta veću mogućnost oboljenja od radnika koji ne rade vikendom. Znači 130% imaju veću mogućnost. EU 2000 pokazuje da rad nedjeljom povećava rizik od nesreće za 28%. A ako rade i subotom, onda je taj rizik još veći. Mi smo, i to su, kad smo bili gosti zastupnice Petir u Briselu, to su naši sudionici te konferencije primijetili, da smo mi oni koji smo i u ovaj kontekst stavili i demografsko značenje. Oni su pozdravili to i rekli su da se iz Europskog saveza za nedjelju, da oni vide te veze, ali da se na jedan način ne usude to dovoditi u vezu. To su njihovi razlozi, ali mi moramo ustvrditi da naravno da zaposlena žena i podizanje djece nisu inkompatibilne aktivnosti ako postoji dobro razvijena institucionalna podrška zaposlenoj ženi majci. Ali stvarnost pokazuje ogroman deficit institucionalne podrške,
Stanarna praksa još uvijek je gotovo isključivo petodnevni radni tjedan predškolskih i odgojno-obrazovnih institucija. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku iz 2010. godine, 61% zaposlenih žena, vidjeli smo da je 2/3 žena u sektoru trgovine, njih 61% bilo je mlađe od 40 godina, a čak 47% imalo je između 18 i 34 godine. A u ovakvim uvjetima rada, naravno da se mora uzeti u obzir da su to vrlo otežane okolnosti za planiranje obitelji i planiranje broja djece, željenog broja djece. Niko ne može nikome nametnuti rađanje djece i odluku koliko će imati djece, ali svatko ima pravo da mu se omogući da može imati onoliki broj djece koliki on želi. Što se tiče našeg okruženja u zemljama Europske unije, praksa je raznovrsna. Europska unija svojom legislativom ne određuje i ne ograničuje zemlje članice da ovo reguliraju svaka na svoj način. Što se tiče turizma, često se referiramo na turizam, tu je spomenuta Austrija već. Spomenimo tako i Švicarsku koja ima dvostruko više stanovnika od Hrvatske, a od turizma zaradi godišnje gotovo 3,5 puta više od Hrvatske, ali trgovine u Švicarskoj ne rade ni nedjeljom ni blagdanom, vikendom su zatvorene, subotom popodne također, i gospodarstvo švicarsko ne pati zbog toga. Povećanjem plaća za rad nedjeljom ne smatramo zadovoljavajuće rješenjem, jer povećanje plaća je neophodno za djelatnosti neophodne za funkcioniranje nužnih službi u društvu, i tek bismo onda za one koje su nužne vidjeli da doista ti ljudi odriču se od nečega što im je dragocjeno, to je zajedničko radno vrijeme sa svojom obitelji, slobodno vrijeme inače, i onda bismo bili svjesniji da je taj rad potrebno adekvatno i nagraditi. Možemo isto tako skrenuti pozornost na fenomen tranzicijskih zemalja. U mnogim tranzicijskim zemljama u koje spadamo i mi, bila je praksa neograničenog slobode rada. To je profesor Jurčić na jednoj od naših konferencija ustvrdio i sam priznao kako je i on i tada i poslije kao ministar mislio da treba otvoriti sve mogućnosti rada i nikakva ograničenja ne staviti, i rekao je da je zapravo shvatio da je jednostavno u zabludi, da to ne potiče gospodarski rast i da određena regulativa je jednostavno neophodna, jer na duge staze upropaštava radnu snagu. I u tim tranzicijskim zemljama pomalo dolazi do promjena, jer su iskustvom došli pred zid. Evo, Poljska je primjerice dokinula tu praksu rada trgovina nedjeljom. Kampanje protiv rada nedjeljom koje se događaju u Austriji i Njemačkoj, gdje se ne radi nedjeljom, pokazuju koliko je visoka svijest vrijednosti nedjelje kao zajedničkog slobodnog dana. Na tom se baziraju i Europski savez za nedjelju i nacionalni savezi u drugim europskim zemljama. Na tragu svega toga, Hrvatski savez za nedjelju je uputio jedan prijedlog Ministarstvu gospodarstva za rješenje ove problematike, u kojoj smo istaknuli evo sljedeće 6 točaka. Trgovine u Hrvatskoj mogu radnim danom od ponedjeljka do petka biti otvorene od 6 do 20 sati.
Subotom trgovine mogu biti otvorene od 6 do 18 sati. Trgovine moraju biti zatvorene blagdanima i neradnim danima u skladu sa Zakonom o blagdanima. Trgovine nedjeljom ne rade osim 5 nedjelja u tijeku godine po izboru samih poslodavaca. Iznimke od zabrane rada blagdanom i nedjeljom su trgovine na kolodvorima, zračnim i trajektnim lukama, nacionalnim parkovima, benzinskim postajama i odmorištima na autocestama. Nepoštivanje radnog vremena utvrđuje se kao prekršaj koji se novčano kažnjava prva dva puta, ako se prekršaj ponovi, dotičnim se vlasnicima zatvaraju trgovine na 30 dana. To je naš prijedlog, ne mora on biti uvažen, ali bi bilo očekivati da vlada doista barem ozbiljno zapodijene društveni raspravu na ovu temu i da se pozabavi, a do sada možemo im progledati kroz prste jer je bilo puno drugih, recimo, problema gospodarskih, društvenih s kojima su se morali baviti, ali konačno je vrijeme da se pozabave i ovim pitanjem. Hvala lijepo. Evo, čast mi je biti na prezentaciji ovog istraživanja, jer sindikat trgovine se godinama zalaže da se nedjelja u Hrvatskoj u djelatnosti trgovine utvrdi kao dan tjednog odmora, kao slobodan dan i da trgovine budu zatvorene. Imamo tu dosta, imali smo dosta problema s poslodavcima koji su nas prozivali da mi zapravo kočimo tržišnu privredu i slično. Međutim, situacija se ipak mijenja. Mnogi poslodavci sada javno ističu da su i oni zato da se trgovine nedjeljom zatvore i da se nedjeljom ne radi. Mi u Hrvatskoj, nažalost, od te famozne odluke Ustavnog suda nemamo nikakvu regulaciju oko radnog vremena. I istovremeno, kad je ta odluka Ustavnog suda donešena, i Ustavni sud Njemačke ima jednu sličnu priču, ali tada su htjeli određeni poslodavci tamo otvoriti trgovine nedjeljom i tada je Ustavni sud rekao da čisti financijski interes vlasnika nije dovoljan da se trgovine otvore nedjeljom. Dakle, mi u kontaktu s našim članovima kontinuirano svakodnevno slušamo tu priču da su umorni od rada nedjeljom, da je s obzirom na manjak radnika koji postoji posebno stresno raditi u trgovini, da je to ne samo psihički teško i naporno, jer s jedne strane imaju pritisak poslodavaca koji traže bolje rezultate, veću produktivnost, i kupaca koji su sve zahtjevni, a s tim suočeni su i sa novim tehnologijama, konstantnim učenjem i novim pristupom samom radu. Mi želimo da Hrvatski sabor donese zakon o trgovini, odnosno da izmijeni zakon o trgovini na način kako je to pročitao Fra Bože. Voljni smo svakako sudjelovati i dati svoj doprinos u iskustvima. Vjerujte da u radu nedjeljom imamo dosta tih iskustava, ali uglavnom naši članovi vrlo često kažu da ono što su dobili za nedjelju, što iznosi od 25 do 40 ili 50 kuna u neto iznosu, da bi sami dali poslodavcu samo da tu nedjelju ne moraju raditi. Posao koji rade najvećim dijelom u maloprodaji žene, dakle gotovo 2/3 zaposlenih u maloprodaji su žene, gospodin je rekao podatak za cijelu trgovinu, jel tamo je u veletrgovini i distribuciji ima više muških, uglavnom to je posao i on, koji je za njih posebno naporan i one posebno insistiraju da se to pitanje riješi. Svakako će to, ljudi koji rade u trgovini u maloprodaji u ovoj situaciji s nedostatkom radne snage, rasporedi radnih vremena mijenjaju se iz dana u dan, tako da jednostavno danas piše na rasporedu da ste slobodni, već ste sutra došli, već više niste slobodni, radite drugi dan, ti ljudi imaju osjećaj da ne mogu upravljati svojim vlastitim životima. Oni su društveno izolirani, jer rade onda u takvom nedruštvenom vremenu kad su drugi slobodni, oni ne viđaju svoju djecu, svoju obitelj, svoje supružnike. To je doista jedan
problem koji je nužno sagledati. Ja se nadam, kako je rekao fra Bože, da su sad prošli ovi nekakvi interesi drugi gospodarski i da će konačno i to pitanje doći na dnevni red. Doista danas postoje poslodavci koji javno kažu da mi podržavamo da se nedjeljom ne radi. To je udruga NTL-a, imamo Loniju iz druge udruge, imamo Pevec koji je jedan ono, gospodarski subjekt koji je u stvarno rastu i razvoju i jako puno malih poslodavaca. Nama mailovi stižu i od obrtnika, pekara, malih trgovaca koji nas u tome podupiru, jer morate shvatiti da i mali trgovci ne mogu pratiti ta radna vremena velikih jer nemaju dovoljno zaposlenih, a ne mogu ljudi raditi 24 sata da bi bili u konkurenciji. Tako da smatramo da regulacija radnog vremena je izuzetno važna da bi i opstali i mali trgovci na tržištu. Smatramo da taj pitanje sa turizmom, što nam se često govori kako mi brinemo o turizmu, s obzirom da najveći dio naših turista dolazi upravo iz zemalja u kojima se nedjeljom ne radi, vjerujem da im to neće biti velika trauma, a ono što trebaju da će si moći nabaviti u vrijeme kad naše trgovine rade. Dakle, generalno radnici u trgovini i u veleprodaji i maloprodaji su zato da se nedjelja utvrdi kao dan tjednog odmora. Mi nismo ni za kakve zabrane, mi smo samo da se napravi reda, da radnik ne bude slobodan u ponedjeljak, njegova supruga u četvrtak, a dijete da samo bude u nedjelju. Želimo da se to riješi, smatramo da je zakon jedini način kako to riješiti. Imali smo ono rješavanje sa lokalnom samoupravom, bilo je vrlo šaroliko. I samo još nešto, ta priča poslodavaca, ako se kod nas trgovine nedjeljom zatvore, da će naši građani ići u kupovinu u Mađarsku, u Bosnu, u Srbiju, nije točna. Oni tamo idu i preko tjedna ako je roba jeftinija. Dakle, ne idu zbog dana tjednog odmora, nego idu zbog cijene i robe koju eventualno mogu povoljnije kupiti. Smatramo da je zakon jedino rješenje i evo ovo istraživanje pokazuje da javnost podupire takav način i mislim da je sad vrijeme da vlast konačno krene u rješavanje tog pitanja. Hvala vam lijepo. Nas možete posjetiti na tom dva prethodna prijedloga zabrane rada nedjeljom su, koliko se ja sjećam, padali zbog previše iznimki, je tako? Da, tako je bilo. Da je ono bilo kvadraturom određeno, ne znam, 200 kvadrata, da je narušavalo to jedinstvo tržišnog natjecanja. To se niko što ne bi smjelo ponoviti. Da. Samo još pitanje, kad ste poslali ovaj prijedlog kao slabac? Ministarstvo gospodarstva? Poslali smo prije možda, 19. travnja, da, 19. travnja je. Možda je zanimljivo samo dodati podatak, jer često čujemo da poslodavci govore da je najveći promet nedjeljom. Ja sam zatražila podatke Porezne uprave i prema podacima Porezne uprave najveći promet u trgovinama je petkom. Nedjeljom je duplo manji, tako da i taj argument ne stoji.